Evo nas još jednom. Prekinemo na snimanje 10 minuta. Sad, hajde. Uzmamo ovo. Jedan iron, dva ova. Tu je 6. Napravimo stvari. 26. Ću izvati stavu u pječnicu. Jedan ogad stav ovdje tu. Ovo je sasvim dobro mjesto za kuću. Imamo i šumu, tu i životinjice. Kuća mi neće biti nešto velika. Ja ću očistiti svaki slučaj. Do ovdje. Idemo ovako. Samo kad primjeriti. Ne znam koliko ćemo kupiti, nije na 200%. Ovo je prostor za kuću. Znači, ja se izbakla, znači 8 miruna, znači drveta, dva. Pogledajte šta ću to uraditi. Idemo sjeću drva.
Basit ćemo puno drva. Možda nekih 2 steka. Mislim da će biti hop. Koliko imamo? Skoro 2 steka. Ajde osjećamo još jedno drvo. Ali ovo osjećamo. Znači 2 steka. Ovo preživljavanje, pa mislim da će dugo biti. Kanalu. Na serverima mislim da vidjet ću da li ću igrati na nekim serverima. Ima 2 steka, a ne mogu da vjerujem, a ja se želim. Treba će mi baš pomoći za kuću i sakupit ću nešto drva dok ne budem snimala. Pećina. Već pada. Ima li gdje ovce? Kako vidite ovce? Eto ga. Ne znam, ne vam reći da samo ima 2. Alo, ovca. Ta. To je to. To je to što se tiče ove epizode, svakako se bližim kraju. U idućoj epizodi ćemo nastaviti, ja mislim da će to izdati ove 3 epizode danas, a sutra iduće sa Stilkusti, Positive or Alien i koje je Čas!